ovoj zemlji dade ime Rama. Tko god daje, spojio je znakovito, naizgled nepomirljivo, buku i tišinu što se istodobno čuju. Riječi su to jednog uglednog ramskog fratra, fra Mije Đolana. U ovom dokumentarnom filmu pričat ćemo svima onima koji nas hoće slušati živu istinu o ljudima pridošljim u ove slavonske krajeve iz Ramske doline. Ljudima umornim od lutanja i traženja gnjezda na kojem bi smirili dušu i otpočinuli san o novom životu. Nedosanjani san o livadama, šumama, planinama, rijeci Rami, cure lijepe i k tome rumene, zvucima pastirske frule, gusala, gange i bečarca, tkalačkog stana, zvucima zvona sa crkve na Ščitu, san o mistici ramskih fratara izvezene ramskim vezom, zvucima udaraca dok bi otac u stupi stupao pšenicu za keške, odnosno zvucima običaja starog zavičaja iz kojeg su bili prisiljeni otići gledajući kako novo izgrađena brana potapa nadgrobne križeve i grobnice predaka, krovove kuća, pojate, avlije, onu jabuku koja je opjevana o bezbroj gangi i pošalica, znoj i suze, tugu i radost, sjećanje na one umrle, one ubijene u četničkom pokolju 1942. Sjećanje na egzodus i odlazak ramskog svijeta pred Turcima u Sinj, ponosno noseći uzdanicu ramskog puka, gospu ramsku, a sada gospu sinjsku. Pa sve do ovih novijih vremena, kada se iz Rame selilo zbog podizanja nivoa Jablaničke brane i stvaranje Ramskog jezera, odnosno prisilnog potapanja Ramske doline, kao i danas o potrazi za egzistencijom, odnosno lagodnijim životom, tamo negdje na zapadu. A u dokumentarnom filmu Smiljka Šagolja i Damira Mišure, Šutnja razara istinu, stari bi o Rami ovako govorili. Vidiš li, sinko, onu našu ramsku dolinu, oči je se nagledati ne mogu. A za ovu našu dolinu suza, ali za našu rajsku, ovo zemaljsku dolinu, proliveno je, sinko, toliko i suza i krvi našeg naroda, više nego li što kapi ima ovo naše ramsko jezero. Pet puta je, dokle samo skromno ljudsko pamćenje seže, gorio ovaj naš samostan. Duša i tilo ramskog čovjeka i cijeloga kraja. A naši stari su govorili, ili tri puta selio, ili jednom gorio. I gorilo je. I bižalo se odavde još od turskog vakta i zemana do nedavnih dana. Sve tamo do Cetinske krajine koji danas ramsku gospu čuva. I još dalje. A uvijek se vraćalo, rodilo i plodilo, hvala ti Bože. Ipak, u dušu ramskog čovjeka, četnički pokolj oko Miholja ljeta gospodnjega 1942. ostavi posebno dubok trag. Čak toliki trag ostavi da se i danas u ovom kraju, u tom i toliko skromnom vjerski odgojenom narodu, da ga nadaleko nema, često je vrijeme po tom tragičnom događaju računa. Pa se pita, bi li to prije ili poslije četničkog pokolja? A zapovjed četnička tada je glasila u te miholjske dane 42. godine, ubij sve više otpuške. Tada je na potezu od Risovca i Blidinja do Ramske doline, pa sve do Solakove kule i bara u Neretvici, ubijeno oko 1000 ljudi. Vrijeme je prošlo, ljudska generacija se smijeni, ali ostala su neizbrisiva sjećanja. Nitko nije odgovarao, ili se nije smilo, ili se nije htilo, kažu ljudi. Svejedno. Fratri naši kažu, zapiši, pa će i Bog upamtiti. Tako su nastali ljetopisi naših samostana, svjedočanstva koje rijetko tko ima od svih naroda o tome što je bilo i što se zbilo. Ipak, papir i ljudski govor uživo su nešto drugo. I stručnjaci kažu da je govor pred kamerama izvornije i ponekad autentičnije kazivanje, jer osim riječi govori i tijelo čovjeka. Zbore njegove oči, ruke, drhtaj i boje glasa.
Vrijeme sve gradi, pa i razgrađuje. Generacije se smjenjuju, sjećanja blijede, no kršćanska ljubav prema starom zavičaju i čovjeku ostala je trajno na čelo Ramaca, utkano pokoljenja koje osim toga jednog starog kofera u ove krajeve nisu donijeli ništa, a otkada su se doselili, neizmjerno se daju novom kraju koji njihovoj djeci postaje domovina. Veliki broj ramskih obitelji bili su prisiljene raseliti se diljem svijeta. Posljedicama rata i protjerivanjem, Ramci su tražili za sebe dio zemlje kojim bi uspjeli prehraniti mnogobrojnu obitelj. 15.000 Ramaca iselilo se u Republiku Hrvatsku. Tako se u Požeštini bilježi 70 godina od dolaska prvog Ramca na ove prostore i to Beškera u mjesto Buk kraj Pleternice. Nakon Drugog svjetskog rata, djeca iz ramskog kraja dovezena su na prehranjivanje diljem Slavonije i smještena u slavonske obitelji, ponekad prekidajući svaki kontakt s obitelji iz kojih potiču. Tužne su to priče koje vam može ispričati svaki Ramac. Ali niti jedan stih upisan u knjige ili ti slike ne mogu dočarati tu veselu priču o rodnom kraju, rodnoj Rami, kao što ih ovim slavonskim krajevima prepričava kulturno-umjetničko društvo pod nazivom Zavičajno društvo Rama Pleternica. Iako su svoje folklorne običaje, nošnju, pjesme i kola počeli prikazivati kroz neformalnu etnoskupinu i ranije, službeno je društvo osnovano 2009. godine. Od tada na brojnim manifestacijama srećemo vesele Ramce koji svojim malo drugačijim nošnjama često privlače pozornost gdje god se pojave, držeći ramsku kulturnu baštinu, ostavštinu djedova, pradjedova daleko od zaborava, pokazujući tu ljepotu svijetu, doslovno svijetu, jer je kut gostovao u svim susjednim državama te u nekoliko europskih gradova. Grad Pleternica izuzetno je ponosan na sva kulturno-umjetnička društva koja djeluju na području našeg grada, jer su oni živi prenosnici baštine, trude se izuzetno da baština živi i da je prenesu na buduće generacije. Među njima je i Zavičajno kulturno-umjetničko društvo Rama, koje svojim djelovanjem izuzetno puno radi na području našeg grada, ali ne samo i ovdje, nego i kroz brojne nastupe prenose lijepu priču o našem gradu Pleternici, diljem Republike Hrvatske, ali i šire. Evo, uistinu je čast i zadovoljstvo biti večeras ovdje u ovoj lijepoj dvorani Terra Panonica i vidjeti zapravo sve ono bogatstvo hrvatske kulture i tradicije, bogatstvo kulturno-umjetničkih društava koji iz različitih dijelova Europe djeluju na području Požeško-slavonske županije. Iz Rame doselila davno ja. Rame doselila davno, ja iz Rame doselila davno. Hvala Bogu, obikla se vamo, hvala Bogu, obikla se. Po staroj ramskoj tradiciji, pri bilo kakvog protokola ili okupljanja, Ramci bi nazočnima ponudili tradicionalnu ramsku šljivu, te zapjevali, zagangali, zaguslili, zaigrali ili po slavonski zaplesali. Njihove pjesme i običaji i danas ozaraju lica domaćih mještana, starih Slavonaca, pa nerijetko dođe i do pripetavanja o pjesmi, izražavajući time poštovanje jednih prema drugima, prema starinama i nasljeđu. KUD, pod vodstvom dugogodišnjeg predsjednika Jure Vidakušića, od amaterskih pokušaja postao je neizostavni dio eminentnih folklornih smotri, a uz dokumentarni film Ramci negdje drugdje gostova je gotovo na svim televizijama, radio postajama
i u tim prikazima teško je raspoznati da li je zanimljiviji Jure, te vrijedne žene i muževi, članovi i članice Kuda, ili je zanimljivija Rama, Ramska dolina, Vran, planina koja Rama obuhvaća, ili jezero, voda je, usta je mala, zora je, kako stoji u pismi kojim bi Ramci na uranak budili svoj Bogu odan puk. Kud zavičajno društvo Rama Pleternica organizator je i dvije manifestacije. Prva pod nazivom Običaj starog zavičaja, na kojoj se održava smotra Folton i skupina Požeštine, te druga pod nazivom Ramski kosci i kupelice, koja predstavlja tradicionalni narodni običaj početka kupljenja sjena u ramskom zavičaju, koji se i u današnje vrijeme obilježava u svim krajevima Rame, a tradicionalno se obilježava i u mjestima gdje su iseljeni Ramci pronašli svoj dom. Članovi Kuda i njihovi gosti u narodnim nošnjama kroz kulturno-umjetnički program prikazuju običaj kako muškarci u bijelim košuljama kose livade, a žene kupe sjeno odjevene u tradicionalnu odjeću, te s djecom u naručju nose hrano i piće. Sve to uz gangu, bečarac, tradicionalno ramsko pismo, ašikovanje momaka, narodno veselje koje se prenosi već stoljećima s generacije na generaciju, a neizostavna je i pokoja prosidba, skečevi o životu i običajima starog zavičaja. Kao Ramci smo počeli davne, neke 90. neke godine, bi se nekad neko obuku tu narodnu nošnju, recimo kada je Gospa Suza, kad je nekakav fešta u crkvi velika, pa bi neko od tih ramkinja. I onda mi jedna moja prijateljica koja je bila voditeljica Kuda Orljave kaže, zašto, vidjela sam kako ima krasna ta nošnja ramska, zašto bi vi bili jedan naš ogranak kao ono, da mi budemo Kudu Orljavi i da izvodimo taj ramski dio. Od 92. godine, a 2000. tek je negdje 7. smo se registrirali i onda smo počeli djelovati kao Kud. Da vam sad pričam bilo koju našu priču, sve su interesantne. Ali eto, mi smo postigli sve što jedan amaterski Kud može, folklorni amaterski Kud može postići. Evo, znači, bili smo Đakovački vezovi, Brodski, kako zove ta Brodsko kolo. Bili smo na Zagrebačkom, na Advent Zagreba, Adventu u Vukovaru. Bili smo nastupali u Vukovaru, nastupali na 53. svjetskim, međunarodnim svjetskim igrama malih folklora i od nastup od 60 i ne znam nekoliko tih sudionika iz cijelog svijeta, nas 12 je upalo da idemo u Lisinski i da nastupamo. I što isto nam posebna čast i to se rijetko koje Kud može i s tim pohvaliti. Naša nošnja je stvarno drugačija i stvarno je najdrugačija i propagiramo, kud god odamo propagiramo, naglasimo, mi smo iz Pleternice, Ramci iz Pleternice. I onda dođeš, čija je to nošnja? To je nošnja, to je ramska nošnja, ali mi dolazimo iz Pleternice. Tako da nismo nigdje sakrili ni Ramu ni Pleternicu, dičimo se i jednim i drugim. Neka stavi ovdje pa ćemo prismakati. Evo, izvolite. E, dobro. To se može omakati, prismagati. Od kakve je ovo krave ili ovce? Gare, roge, koje? To je ovo krave šare. Krave šare. Znači to je najljepša kisela. Najbolja kisela. Kako Jure kaže, nije bilo lako, jer su financiranja za sve, a tako i za Kud, mala. A Kud je svojim neumornim radom postigao ogromnu popularnost s kojom se treba nositi. A time su i potrebe za održavanje takvog rada veće. Nošnju, instrumente, tradicionalnu hranu, običaje uglavnom organiziraju vrijedne ruke članova i članica Kuda i svaka pomoć sa strane dobro dođe. Od samih početaka sam u zavičajnom Kudu Rama Pleternica. U biti od sam, to je bilo 92. treća godina kad je se osnovao Kud zavičajno društvo Rama Pleternica, onda su bili i prekidi.
ali isto, nisam Ramkinja, Livanjka sam, ali prihvatila sam ramsku nošnju i kad sam ju prvi puta obukla, to je bilo za mene auf. Kao da sam promijenila vjeru, s obzirom da se nisam nikad sretala sa nošnjom i tak dalje, ali jako puno su u mojoj župi Ljubunčić ramski fratri bili i u to vrijeme, baš kad sam se upoznala sa prvim Ramcem, to je bio moj muž, bio je jedan prapožo Krešo. I ramsku nošnju sam i radila i potpora sam kudu, zavičajnom društvu Rama, ali i same početke mi je pokazala pokojna Ruža Faletar, koja mi je za šivanje nošnje i muške i ženske, ukrašavanja od samog i kuhanja i ramske pite i uzlivače i uštipaka i tak dalje, sve po redu. Članovi Zavičajnog kulturno-umjetničkog društva aktivni su na svim manifestacijama koje se održavaju na području našega grada, a posebno je zanimljivo kada se okupimo na gradskoj tržnici i kušamo njihove veličanstvene pite. U ono vrijeme prije nije ni bilo tako šporeta, bile su one i peći više zidane i tako su ljudi naučili stari. Oni su obično i kruh pod sačom pekli i pite i krompire, šta su god pekli, pod sačom su pekli. Vran planino ispod tebe Rama, vran planino. Kako vidimo, nema tu puno mjesta kukanju. Ramci su ponosan, čvrst narod. Njihova priča ide dalje. Priča o Rami, Ramcima i Ramkinjama, priča o tuzi, ranama, ponosu, rađanju, hvala ti Bože. Dolazim u kud Rama, ima 6 godina na prijedlog svoga prijatelja Jure Vidakušića. I tu sam, osjećam se jako lijepo. Meni je tu dobro i zato sam toliko ostao u kudu. I dobio sam odmah ulogu da budem dopredsjednik Juri. To im odmah nagradio. Kako stari rekoše, selilo se, ali i vraćalo. Više vrijedi ispunjeno srce nego blago cijelog svijeta. Često Ramci sanjaju svoju voljenu Ramu. Već dugi niz godina družim se sa Ramcima, u kudu sam zavičajno društvo Rama. Iz početka sam ih pratila gastronomski jer sam kuhala, kuharica sam. I onda sam, ajde baro učlani se, budi naš član, evo tako je počelo. I sad već 20 i možda i više godina da se družim s Ramcima i da sam u kudu zavičajno društvo Rama. Evo, zadovoljna sam sa svime i drago mi jer to volim. Volim sve, volim Ramce, volim ramsku pjesmu, volim odjeću i volim se družiti s Ramcima. Išli smo na puno, jako puno mjesta gdje smo se družili, nastupali. Rođena sam u Rami. Prezivala sam se djevojački Pavličević, a udala sam se u Slavoniju i sad sam Marincl. I tamo sam rodila se i nemalo pola života provela tamo, radeći sve što je trebalo. A najviše sam narodnu nošnju tkala, ćurdije, košulje, peškire. To sam sve radila, snovala, navijala, sve. I onda kad je ta narodna nošnja normalno, i za svaki dan smo nosili to. I onda je to trebalo prati, to se parilo u čabru.
I onda kad se jedan dan se popare jaljine, a drugi dan onda povadiš ujutro u vreću i nosiš na vrilo i dole onda pereš. Naj mi je bilo draže putovanje kad smo išli u Međugorje. To mi je bilo najljepši događaj i to mi je bilo nešto najbolje. Naš pjesnik bi na to rekao: tužnog dana i odlaska svoga sjećat ću se dok god život živim, što napusti svoju rodnu Ramu, ja jezero tebe za to krivim. Sanjam rodno Kovačevo polje, kako jedem lučenice pure, kupelice, kosce, kopače, što pjevaju kada kući žure. Sanjam zvona što na ščitu zvone, ramska polja što se žitom zlate i čuprije preko rijeke Rame mene često u djetinjstvo vrate. Došla sam u društvo da se malo družimo i tako putujemo koje kuda i lijepo nam je druženje zajedno. Doselila sam 75. Upoznala sam Juru, Danicu, ovdje sam najedla sam dvoje djece, a vama sam rodila osmeo. Kuvam pite, pravim pogače. Kud već idem od malena, pošto su mi baka i dida već bili jedni od ljudi koji su započeli zapravo ovaj kud. Dosta sam vremena provela na putovanju i bila sam okružena sa starim ljudima u koji su dosta tih pjesama s kojima su oni odrastali zapravo prenosili na mene. Kao mlađa to mi je više bilo kao baka i dicu mi, pa onda ajde idem ja. No sad kada sam starija počinje mi se dopada to što smo u društvu ljudima. Sad što imam, što mogu pričati zapravo sa ljudima, nove ljude upoznat, gledati nastupe, počelo mi je to prirasti srcu i tako da voljela i ovo i u budućnosti rad. Volim jako staviti kulturu inače i volim kad se družimo i izvan nekih manifestacija. Hrana je odlična i da, očekujem, jedva čekam jer ćemo još putovati pošto nisam imala priliku. Ima puno mladih, ja sam se iznenadila prvi put, mislila sam da neće biti, da to nije baš neki sport za mlade, ali iznenađujući ima puno mladih i svi su ljubazni i sve najbolje imam reći o ostalim članovima. Miško moja, pa gdje si? Miško! Pa došao sam, Miško! Došao sam u Slavoniju 80. godina, ja i moja obitelj. I zadnje vrijeme, do sad sam dugo proveo van, Švicarska, Njemačka, tako da sam jako malo bio u Požegi. I kad sam donesao odluku da više neću ići iz Požege, donesao sam se odluku da ću biti član zavičajnog društva Rama. I posljednjih 5 godina u tom sam društvu. Putovali smo Bosna, Zagreb, tu po Hrvatskoj. Bilo mi je lijepo i drago mi je. Ti ramski običaji, ti ramska nošnja i ramski jelovnik, to neću nikada zaboraviti. I najviše me to vuče što volim svoje, volim i tuđe, tuđe poštivam, a svoje volim. Zato, Ramo moja, morat ću te slikat da te moje srce ne zaboravi nikad. Šta da vam kaj još, mogu vam pričati stotine i stotine lijepih priča, anegdota, prekrasni. Ne znam koja je interesantnija od kojih i to sama vožnja u autobusu nam je već doživljaj, ne treba nam ništa drugo. Plus nastupi, plus upoznavanja, plus evo, mislim da nema u Hrvatskoj, da nema više mjesta i kuda, da ne zna i za Pleternicu i za kud Rama. Da bi ramski običaj sačuo.
Zavičajno društvo Rama Pleternica nastupali su često na događanjima u knjižnici u Pleternici, na županijskim i međužupanijskim kulturnim događanjima kao na primjer županijski mozaik u Brestovcu, Roštiljada u Zarilcu, najdomoljubnijoj pjesmi u Okučanima, smotrama folklora u Biškupcima, Semeljcima, Lidasu u Pleternici, Cvjetnici u Pleternici, u Bezdanu u Vojvodini, crkvenom pjevanju u Buku, Češkoj besedi u Kaptolu, Bjeliševcu, berbi bijelog kloga na OPG Livaku, na poziv organizatora kao sudionici u nošnji na proslavi dana Gospe Vočinske, procesiji Gospi od suza u Pleternici, na zlatnim žicama Slavonije, na običajima berbe grožđa u Bošnjacima, smotri folklora u Jakšiću, čvarkijadi u Vetovu, nastup na otvaranju tržnice u Pleternici, smotrama folklora u Rami i u Međugorju, gostovanje kod Ukrajinaca u Slavonskom Brodu, sudjelovanje na Sarmijadi u hotelu Grgin Dol, te do kraja godine organizatori su manifestacije Običaj starog zavičaja u sklopu Adventa koji organizira grad Pleternica. Bili smo gosti kudovima u Požeštini, kud Slavonija Jakšić, kud Poljadija Grabarje, Alilovci, Svilenka Buk, Brestovac, Češka beseda Kaptol, Češka beseda Biliševac, Udruga Slovaka Jakšić, Biškupci. Nastupili smo na gotovo svim bitnim manifestacijama. Brodsko kolo, Đakovački vezovi, državno takmičenje u Bjelovaru ispred županije Požeško-slavonske. 53. manifestacija folklora u Zagrebu, manifestacija malih folklora iz Bosne i Hercegovine u Zagrebu, Advent u Zagrebu, Advent u Vukovaru, nastup u Lisinskom, susret Ramaca Sopnica, Rugvica, nastupi diljem Hrvatske, Slavonski Brod, Ukrajinci Slavonski Brod, Brodski Stupnik, Donja Vrba, Mikanovci, Svinjarevci, Ilok, Tovarnik, Semeljci, Vukovar, Rijeka, Viškovo, Čikoš, selo Roda, Bobovac, Pakrac, preko Pakra, Rovišće, Voloder, Daruvar, Belište, Severin i drugi. Nastupi u Bosni i Hercegovini. Rama, Travnik, Vitez, Turbe, Bosanska Posavina, Žeravac, Bjelobrdo, Bosanski Brod, Derventa, Brčko i drugi. Vojvodina, Bezdan, Stanišić, Sombor. 7 dana imali smo izloženu nošnju i običaje Rame u Požeškom muzeju. Počasni prijatelji udruga Tomo Perić Buk, Češka beseda Kaptol. Dobitnici smo godišnje nagrade grada Pleternice. Nastupili na svim televizijama nekoliko puta. Snimili smo film Ramci negdje drugdje za koju smo dobili nagradu Grand Prix. Snimali emisiju za Radio Marija. Nagrade smo osvojili za najljepšu djevojku u narodnoj nošnji, najstarija nošnja, najbolja sarma, najbolje uređen stol, najbolji čvarci. Djelujemo i kao dramska sekcija, imamo nekoliko svojih predstava koje izvodimo u raznim prilikama. Ljudi koji su nam pomagali i podržavali nas. Trgovina SMC, trgovina Oroz, trgovina Poljana Marko Čališ, trgovina Žuljević Ivana, trgovina Štilko, tvornica Spin Valis Zvečevo, tvornica Trento Ivan Tomić, proizvodnja kave Vladorena, mljekara Biz, kombinat Kutjevo, kafe bar Oaza, pekara Totaj, vina Markota, pekara Cerovac. Mediji koji su nas pratili sve ovo vrijeme, Jelenko Topić, Duško Mirković, Vladimir Protić i Požeška kronika, Dražen Krstanović, Vesna Milković, Ivica Tomić, HRT, Nova TV, RTL i drugi. Krane na rijeka dolinom žubori, dok ju strašna drana ne zatvori. Stoljećima Ramu je pojila svojom vodom, sve nas zadojila. Koliko je sanila nam žena,
pio dječak mali, zbeni moje ognjište zapali. Svako jutro u jezero gledam, da ću svoju kuću da ugledam. Oh.